dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, kada Isus dođe prijeko, u gadarski kraj, eto mu susret dvaju opsjednutih. Izlazili su iz grobnica, silno goropadni, te nitko nije mogao proći onim putem. I gle, povikaše, što ti imaš s nama, Sine Boži? Došao si ovamo prije vremena mučiti nas. A podalje od njih paslo je veliko krdo svinja. Zlodusi ga zaklinjahu. Ako nas istjeraš, pošalji nas u ovo krdo svinja. On im reče, idite. Oni iziđoše i uđoše u svinje. I gle, sve krdo jurnu niz obronak u more i podavi se u vodama. A svinjari pobjegoše, odoše u grad, te razglasiše sve, napose o opsjednutima. I gle, sav grad iziđe u susret Isusu. Kad ga ugledaše, zamole ga da ode iz njihova kraja. Dragi sestri i braćo, Gospodin vam dao svoj mir. Želim vam lijep, ugodan i blagoslovljen današnji dan u nadi da ga provodite sa vašim najbližima. U današnjem evanđelju imamo priliku vidjeti Isusa koji dolazi u gadarski kraj. Znamo po tome da Isus ne pravi razlike među ljudima, svima dolazi u susret. Isus i tebi dolazi u susret upravo danas, takav kakav jesi, umoran, potišten, slab, grešan, slomljen, radostan, razdragan, u stanju milosti. Kakav god bio, Isus dolazi tebi osobno, jer te osobno i bezuvjetno i iznad svega ljubi. U današnjem evanđelju imamo priliku vidjeti Isusa koji izgoni zloduhe. Evanđelje nam opet stavlja, možemo reći na neki način, đavla pod nos. Opstojnost đavlova je neupitna, ali i njegova poraženost. On je tu kako bi nas odvukao od Boga i od spasenja, to jest pokušao, ali to ne može učiniti ukoliko mu mi ne predamo svoju slobodnu volju čineći grijeh. Zato, dragi brate i draga sestro, danas se odreci grijeha. Ako si u teškom grijehu, pokaj se. Počni ispočetka, možeš ti to. Isus te čeka širom otvorenih ruku. Tvoje je samo da dođeš k njemu. On te ne osuđuje, nego iznad svega voli. Isus nam upravo danas pokazuje vrhunac milosrđa, čak i prema onima koji su se toliko udaljili od Boga nevjerom i drugim grijesima da su postali opsjednuti. Božje milosrđe je nenadmašno, samo ga prihvati i ne boj se. Svinjari iz Evanđelja odmah razglasiše vijest o Isusu. A što grad čini? Građani ga mole da ode iz njihova kraja. To je očito primjer da niti Isus nije sve ljude priveo Bogu. Ne jer nije mogao ili jer nije htio, nego jer ljudi toga grada nisu htjeli odvratiti se od svog zla puta i živjeti, nego su htjeli umrijeti u grijehu. A ti? Što ti biraš? Život ili smrt? Spasenje ili vječnu smrt? Na tebi je. Gospodin ti dao svoj mir.